Moji dragi gledatelji, u današnjoj emisiji ću vam govoriti o najvažnijim i zapravo najučestalijim simptomima da vašemu tijelu nedostaje kalij. Mi živimo u vremenima kada osobe su u kroničnom nedostatku kalija praktično u cijelom svijetu, specijalno u zemljama razvijenog svijeta. To se događa prije svega što nama za normalno funkcioniranje našeg tijela svakodnevno treba 4700 mg kalija. Međutim, kalija imamo uglavnom u onim zdravim namirnicama koje ljudi praktično ne jedu i posljedica svega toga su naravno nedostaci kalija koji se očituje specifičnim simptomima. Prvi simptom je prije svega osjećaj slabosti. Osjećaj slabosti i umora obično je najraniji znak upozorenja nedostatka kalija. Budući da kalij igra tako kritičnu ulogu u zdravlju mišića, niska razina ovog minerala može dovesti do slabih kontrakcija mišića. Ove oslabljene kontrakcije često prate osjećaj umora. I niska razina kalija u našoj prehrani, u našem tijelu se često odlikuje lošom probavom, a kako mi imamo lošu probavu, imamo lošu apsorpciju hranjivih tvari koji su nama potrebni za svakodnevno funkcioniranje. I prije nego nastavimo, moji dragi gledatelji, želim vam reći da moju knjigu od sada možete kupiti na engleskom jeziku. Isto tako, na njemačkom jeziku. I po najnovijem knjiga se može kupiti na poljskom jeziku u tiskanoj verziji. Sve što trebate je posjetiti www.mariolab.shop i uzeti svoj primjerak knjige na engleskom, njemačkom ili poljskom jeziku. I upravo niska razina kalija, loša apsorpcija hrane dovodi do osjećaja slabosti. Drugi karakterističan simptom će biti grčevi u samim mišićima. Ako je niska razina kalija dovela do slabosti mišića i ovaj simptom potraje, to također može uzrokovati grčeve u mišićima. Grčevi u mišićima su iznenadne, nehotnične kontrakcije mišića koje mogu biti jako dosadne i akutno bolne. Također vas mogu dovesti u opasnost od pada ili ispuštanja nekog teškog predmeta što može uzrokovati potencijalne druge probleme. Ono što morate voditi računa, kalij ima nevjerojatno bitnu ulogu u funkcioniranju našeg srca i naših krvnih žila. Prevedeno znači kada nemate dovoljno kalija u vašem tijelu, jako lako možete očekivati prije svega visoki krvni tlak ili povišeni krvni tlak. Može biti jedan od simptoma nedostatka kalija. Isto tako razmišljajte, abnormalne kontrakcije samoga srca, kojeg mi još nazivamo i aritmije, su jedan česti pratitelj osoba koji imaju problema sa nedostatkom kalija. Dakle, visoki krvni tlak, aritmije ili preskakanje srca su česti kod ovoga tipa. Kalij je također odgovoran za regulaciju kontrakcija mišića koje kontroliraju probavu. Ako imate nedostatak kalija, te će kontrakcije postati sporije i slabije. Zbog toga može početi osjećaj nadutosti ili zatvor. Važno je napomenuti da probavni problemi, kao i mnogi od ovih simptoma, mogu biti znak brojnih drugih zdravstvenih problema. Ako niste sigurni je li je uzrok nizak kalij, obratite se svome liječniku. Ono što još morate voditi računa, jedan od onih čestih simptoma nedostatka kalija biti će utjecaj kalija ili njegov manjak na funkcioniranje mozga i samih živaca. Ovo prevedeno znači kada imate nisku razinu kalija u tijelu, u velikom broju slučajeva imat ćete osjećaj utrnutosti, žarenja, trnjenja ili peckanja, koje puta recimo u ruke, u šake, ali isto tako osjećaj utrnutosti i sjevajuće boli možete osjećati recimo u leđima ili recimo u kukovima ili nogama. Prevedeno znači kalij i nedostatak kalija utječe na živce, a kada ste u problemi samim živcima očekujete trnjenje, žarenje, peckanje i sl. Kalij pomaže olakšati uklanjanje otpada u mokraći. Također vam omogućuje dobro uravnotežene razine tekućina i elektrolita. Kada je razina kalija niža od normale, to može uzrokovati nestabilnost razine elektrolita u krvi. To može dovesti do češćeg mokrenja kao i pojačane žiče koje je simptom nedostatka kalija. Imate na umu da povećano mokrenje također može uzrokovati pad razine kalija. Ako ste već primijetili da idete češće u kupaonicu,
dobro je posjetiti liječnika kako biste identificirali bilo kakve probleme ovoga tipa. I ono što se vidi zapravo, ovo su najčešći simptomi nedostatka kalija. Ima još neki određeni simptomi koji itekako pokazuju imate nedostatak kalija, što vi vjerojatno nikada ne bi primijetili. Jedan od onih simptoma biti će kontinuirano i otežano samo disanje. Jedan od ključnih mišića koji kalij regulira je dijafragma, a dijafragma može pomoći plućima u udisanju i izdisanju zraka. Ako imate nedostatak kalija, to može narušiti normalno funkcioniranje dijafragme, što izravno utječe na pluća. Kao rezultat toga mogli biste imati poteškoća sa disanjem. Isto tako u nekim slučajevima niska razina kalija može vas osjećati i zapravo da imate same vrtoglavice ili nesvjestice. To je obično rezultat nepravilnog rada srca, često povezanog sa nedostatkom kalija. Isto tako vrtoglavica se može pojaviti s vremena na vrijeme u manjim teškim slučajevima niskog kalija, a ozbiljni nedostatak uzrokuje obično češće slučajeve. I još ću vam reći zadnji simptom koji je možda ljudima često neuobičajen i puno se puta povezuje sa nekim drugim poteškoćama. Vi kada imate nedostatak kalija, puno lakše ćete padati u stres, depresiju i anksioznost. To je opet vezano za funkciju našega mozga i funkciju samih živaca. I ovo su sve karakteristični simptomi nedostatka kalija. Puno puta neki od tih simptoma su vezani naravno za druge bolesti i oboljenja, a ukoliko sumnjate da imate nedostatak kalija, lijepo ga provjerite i ako je takva situacija, počnite konzumirati hranu ili dodatke prehrani bogatu sa samim kalijem. Ukoliko želite da vas ja osobno liječim od vaših bolesti i oboljenja, postoje dva načina kako to možete napraviti. Prvi način je da nazovete na ove brojeve telefona, koje trenutačno vidite na ekranu, i dogovorite termine liječenja u mojoj ordinaciji. U mojoj ordinaciji kombiniramo najmodernije medicinske metode, fizikalne terapije i rehabilitacije za liječenje vaših bolesti i oboljenja sa mojim specijalnim programima prirodnih liječenja. Drugi način kako vam mogu pomoći je, ukoliko ne možete doći u moju ordinaciju, možemo napraviti telefonske privatne konzultacije. One se naručuju na iste brojeve telefona i onda ja osobno u odnosu na vaše bolesti i oboljenja napravim specijalan program prirodnog liječenja koji će dati vama najbolju šansu prirodnog i sigurnog uklanjanja svih vaših tegoba. Koji su prvi jasni simptomi nedostatka magnezija u vašemu tijelu? Možete otkriti ovom video zapisu pored mene. Hvala najljepše što me pratite, moji dragi gledatelji, pratite me i dalje do druge emisije i vam želim lijep i ugodan pozdrav.